masa, dakle, ona najjača klasa bez ograničenja. Evo, vama bliži Marko Horvat metalni i njegov protivnik u ovoj trci sa brojem 27, Anton Mikić. Ili čekamo da se ova dva motora vrate natrag i onda krećemo dalje u kategoriji drag klasa, dakle utrke prvenstva Hrvatske. Vide da li je start ispravan ili neispravan, a onaj veliki semafor sve lijepo pokazuje sva vremena i sve start i sve živo. Dakle, slobodno svi pogledate i zaključite sami. Evo, čim se naša Hana pojavi, sve se dimi, sve se to drugačije odigrava. Ajmo, dečki! Sa brojem 7, Siniša Ivkić i iz Bosne i Hercegovine i sa brojem 10, Dominik Nikšić. Znam se na unijelazi spominan, nisi vidio da.
Evo, poštovani posjetitelji, dakle, čekamo da se naravno naši motoristi vrate. Malo je vruće, ako je nama, kako je tek njima u njihovim kožnim odijelima, ali izdržat će oni danas sve to. Gledamo još uvijek onu najjaču kategoriju, drag kategoriju, dakle drag klasu, utrke prvenstva Hrvatske i naravno slijedi ono najbolje, dakle u drag klasi treće, drugo i prvo mjesto, dakle to su mjesta koje, za koje je sponzor pripremio vrijedne nagrade. Uživamo u svemu tome, naravno svi koji ste žedni, imate šank, imate oni naravno koji su ogladnili, ima roštilja, na roštilju se svašta može napraviti. Uživamo svi u ovom prekrasnom danu i budimo zahvalni što imamo Metal Racing Team kao ekipu koja stvarno si je dala truda, sve pripremila maksimalno, a ono što nas očekuje i ono najvažnije, 10.11.2024, dakle ove godine, subota i nedjelja u Varaždinu aerodrom, utrke ubrzanja motora i naravno automobila, gdje se očekuje oko 200-tinjak automobila i naravno motora, evo barem 30-40, bit će to ludilo. Slijedi utrka za treće mjesto utrke prvenstva Hrvatske drag klasa. Vama bliži sa brojem 27 Anton Mikić, a meni bliži sa brojem 7 Siniša Ivkić iz Bosne i Hercegovine. Dakle, utrka za treće mjesto. Dakle, sa brojem 32 bliži Alen Majstorović i sa brojem 10 Dominik Nikšić.